Dobrodošli u nastavak. Ovo je drugi dio primjera 4.3. Aritmetičku sredinu izračunali smo u prvom primjeru, a u ovom ćemo izračunati apsolutnu i relativnu mjeru disperzije, dakle standardnu devijaciju, ovo je njena oznaka, i koeficijent varijacije, odnosno relativnu mjeru disperzije, to je to. Budući da su podaci grupirani, ne možemo računati pomoću onih formula za standardnu devijaciju jednako je STDEVP, no, koje Excel ima, nego moramo baš po ovim ovdje izrazima. Imamo, evo ja sam tu upisao ove tri nove formule. Prvo, ovo je novi pojam, to je varijanca. Standardnu devijaciju ćemo dobiti u dva koraka. Prvo ćemo dobiti varijancu, a potom standardna devijacija je korijen iz varijance. Pa da vidimo što nam treba za varijancu. Suma, fi puta xi na kvadrat. Dakle, treba nam stupac fi puta xi na kvadrat i trebamo ga zbrojiti. Nemamo ga, dakle, formiramo ga. Pišemo fi puta xi i sad kako postići ovo na kvadrat? Nemojte stavljati subscript, bolje ovako. Kliknem na Alt-Gr, držeći Alt-Gr kliknem na 3. Ne vidi se ništa. Pa kliknite još jednom. Vidite, dobili su ove dvije kapice. Možemo jednu izbrisati. Ovo znači xi na, i sad upišem na koji eksponent? Na drugu. Dakle, upišem 2. To je to. Idem računat. Jednako je. Ovo se može na razne načine, ja ću pokazati jedan. Dakle, treba mi fi, to je ova četvorka, puta, treba mi xi iz njegovog reda. Evo, to je u stupcu c, to je ovo. I trebam ga staviti na kvadrat. Dakle, sa a, držeći alt gr, kliknem na broj 3, kapica se ne vidi. Možda je najbolje da kliknete još jednom, pa da dobijete dvije, izbrišite jednu i na kvadrat. To je to. 4900. Razvučemo. I označene su sve ćelije. Jednostavno kliknem na ikonicu suma. Evo je auto sum. I dobijem zbroj. Pogledam formulu i uvjerim se da imam sve što mi treba. Pa ovdje ću upisati varijanca i izračunat. Ajde zaustavite ovaj video na trenutak pa probajte sami izračunati varijancu. Sad provjerite. Jednako je. Dakle, trebam kliknuti na zbroj stupca fi puta xi na kvadrat. To je ovo. 5, 3, 8, 3 i tako dalje. Trebam podijeliti sa čim? Suma fi. Stupac fi sumiran, odnosno zbrojem, to je ovih 200. Minus. Ovo, evo ovo uglavnom studenti zaboravaju, ovaj drugi dio. Minus, šta? X prosjek, x potez, to je prosjek, to je ovo što smo izračunali. Prosječni mjesečni promet. Na kvadrat, alt gr i 3, mogu kliknuti dva puta to, izbrišem i na drugu. To je to. To je varijanca. Varijancu ne treba interpretirati, ona je znači samo međukorak za standardnu devijaciju. I sad ćemo izračunati ispod i standardnu devijaciju. Kratko ću pisati STDEV. Što je standardna devijacija? Korijen iz varijance. U Excelu se korijen može na razne načine. Jedan je, na engleski korijen je square root, dakle, četiri slova, SQRT. Od čega? Od varijance. Otvorim zagradu i kliknem na varijancu, zatvorim zagradu i to je to. Ovo je standardna devijacija. U primjeru 4.1 objašnjeno je što je standardna devijacija. To je prosječno odstupanje od prosječnog mjesečnog prometa u našem slučaju. Ja ću to staviti isto kao i za prosjek što sam objasnio. Možemo mi to na dvije decimale, ali ljepše je da stavimo na 3 jer se radi o tisućama kuna. Znači idemo na ove ikonice s nulicama, klikamo. Znači prosječno odstupanje bi bilo 56.356 kuna. Ali ako ja dodam još dvije decimale, onda ću znati koliko je prosječno odstupanje od prosjeka u lipama. Evo, interpretacija je upisana. Prosječno odstupanje od prosječnog mjesečnog prometa je 56.356 kuna i 18 lipa. To je apsolutna mjera disperzije, jer je izražena u kunama. A sad ćemo dobiti koliko je to prosječno odstupanje od prosjeka izraženo u postocima. To je ovaj koeficijent varijacije ili relativna mjera disperzije. Pa ću ovdje kratko upisati koeficijent varijacije i idem ga računati. Jednako je. Standardna devijacija. Evo je. Kliknem na nju. Kroz
x potez, to je prosjek, evo ga, kliknem na njega, i trebao bih puta 100%, međutim, ja ću samo ovo izračunat, i sad ću označiti tu čeliju i ova ikonica postotak ili percent style automatski dodaje i znak za postotak i množi sa 100. Pogledajte broj 0,36, sad će postati, kad kliknem, 37%, odnosno kad mogu staviti dvije decimale, 36,58%. I pogledamo 36%, to je otprilike umjerena varijabilnost. U knjizi Milana Papića, primijenjena statistika u MS Excelu, na strani 106 imate jednu tablicu gdje se otprilike može onda procijeniti kakva je ta varijabilnost. Je li malena, umjerena, velika itd. To je to. Mislim da smo riješili sve što se tiče ovog zadatka. Izračunali smo aritmetičku sredinu, odgovarajuću apsolutnu i relativnu mjeru disperzije, dakle standardnu devijaciju i koeficijent varijacije, i objasnili smo značenje tih vrijednosti. Hvala što ste gledali ovaj video.